Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekcije iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Mirna Radojičić, te ću vas danas provesti kroz ovu video lekciju koja je namijenjena učenicima 4. razreda srednje škole. Ovo su odgojno-obrazovni ishodi nastave tjelesne i zdravstvene kulture. Na današnjem satu iz cjeline aerobika ponovit ćemo osnovne korake visokog intenziteta uz glazbu, te sastaviti i uvježbati mini koreografiju od prethodno usvojenih koraka. Iz cjeline specifične motoričke vježbe provest ćemo vježbe jačanja i stezanja mišića leđa. Danas ćete naučiti opisati i demonstrirati vježbe snage i stezanja za leđne mišiće, te njihov utjecaj. Također, povezat ćete naučene korake iz prethodnih lekcija u jednu smislenu cjelinu, mini koreografiju. Ako vježbate kod kuće, osigurajte prostor za vježbanje, prikladno se odjenite, pripremite bočicu s vodom i potrebne vam rekvizite. Pročitajte koji su rekviziti potrebni. Glazba je neizostavan dio grupnih programa kao što je aerobika. Ona je kontinuirana, a dobe se pravilno izmjenjuju. Strukturirana je po frazama, te malim i velikim glazbenim rečenicama. Koreografijom nazivamo skup pokreta sastavljenih u smislenu i logičnu cjelinu. Ona nikada ne smije biti cilj sata tjelesne i zdravstvene kulture, već samo sredstvo kojim postižemo cilj. Najčešće je to povećanje aerobne i mišićne izdržljivosti. Pravilno odabranom i razrađenom koreografijom razbijamo monotoniju, prilagođavamo se prostoru u kojem vježbamo, te reguliramo intenzitet vježbanja. Broj otkucaja, odnosno doba u minuti, mjera je za brzinu glazbe. U tablici pogledajte koji su intervali standardni za koju vrstu programa. Na današnjem satu učimo i obrazac povlačenja, za čije izvođenje su zaslužni mišići leđa. Pogledajte opis veslanja u pretklonu, njegovo pravilno izvođenje te najčešće greške. Uvodno pripremni dio sata sastoji se od slijeda vježbi mobilnosti i stabilizacije s elastičnom gumom. Umjesto gume možete se poslužiti drvenom palicom ili ručnikom. Ooh.
središnjem dijelu sata provodimo koreografiju sastavljenu od koraka koje ste naučili u proteklim video lekcijama. Koreografija traje 32 dobe, odnosno jedan koreografski i glazbeni blok. Do konačne kombinacije koraka dolazimo postupnim uvođenjem sljedećeg koraka ili kombinacije. Reci kad smo to prestali biti djeca, naukli sive fasade, ponizno zabili glave u pjesak. Daj reci kad smo to postali dosadno trijezni, sve češće ljuti i bijesni, na kog i ne znamo. Zastanimo na trenutak, ponovno hodajmo bose, nezbraje svijeće na torti, samo otpuhni dim. Stavimo bar na trenutak, osmijeh od uha do uha, ponovno sleti u jato, kojem pripadaš, ponovno sleti u jato. Topla i sveta, u to se ne dira. I tko je zameo trag onih beskrajnih dana, svih onih besanih noćeka, da se jutro dočeka puta. Zastanimo na trenutak, ponovno hodajmo bosi, ne zbraje svijeće na to. Samo odpuhni dim. Stavimo bar na trenutak, osmijeh od uha do uha, ponovno sleti u jato, kojem pripadaš, ponovno sleti u jato. Slijedi rad u setovima. Danas ćemo kombinirati 4 vježbe unutar seta. Vježbu koordinacije, vježbu stabilizacije, vježbu jačanja leđnih mišića te vježbu jačanja nogu. Takav set naziva se gigaset. Svaku vježbu potrebno je ponavljati 25 sekundi, a cijeli set ponoviti 3 serije. Pogledajte vježbe unutar svakog gigaseta. Thank you.
Stigli smo i do završnog dijela sata. Dobro ćemo se opustiti i stegnuti mišiće leđa. Pogledajte kako se vježbe izvode i kontrolirano ih provedite. Ne zaboravite na pravilno disanje prilikom izvođenja vježbi. Došli smo do kraja današnje video lekcije. Ostanite zdravi i aktivni. Pozdrav!